Rukometašice Osijeka porazom su se u 11. kolu prve Hrvatske lige u Splitu od istoimene domaće ekipe rezultatom 29:33 oprostile od ovogodišnje natjecateljske sezone. Bio je to već četvrti uzastopni prvenstveni poraz osječkih rukometašica koje su splitski susret otvorile vodstvom 5:1, ali su u nastavku posustale i prepustile domaćim igračicama da preuzmu inicijativu i dođu do zaslužene pobjede. Ekipa ŽRK Osijek ostala je tako na ovosezonskom učinku od 4 prvenstvene pobjede uz 7 pretrpljenih poraza, pa će sječanski nastavak prve HRN dočekati na 11. mjestu među 14 prvoligaških sastava. Slijedi dvomjesečna prvoligaška stanka, a nastavak slijedi u drugoj polovini siječnja 2022. godine.